ubili me dojmovi. Oni predrasudni, nametljivi. Krivo postavljen. Je li ovo istina? Ili neki, možda gledam, film? Ispred mojih očiju. Nema više ljudi. Čovjek se topi. Živi kao u kocki led. Ohlađenog srca. Negdje luta. Bespućina svoga uma. Koje bi navod, samo navod, trebalo biti nepresušno, vrelo život ili možda ravna crta. Kako nazvati vrijeme u kojem boravim? Boravište, prebivalište, podnošljivo, nepodnošljivo, osrednje, nikakvo, zabačen, odbačen, ne ovo je vrijeme krika i uzvik svakog ljudskog bića. Netko na glas, netko u sebi. Svi smo ostali otvorenih usta. Nešto se zbiva. Nešto nas opsjedi. Nešto u nama živi što nam ne pripada. Neka strana tvar koja nas izjede, čini bijesnima. O, Gospode. Što reći na ovo sve? Kako predvidjeti događaj? Kada se u minutama, sada već gotovo u sekundama, mijenja sve. Kako raspoznati dobro od zla? Kad se jedno i drugo smiješi ili plače. Uzdah do uzdah. Groblja su puna. Sve polako nestaje. Tako neprimjetno. Gdje su nove rađaonice? A gdje bi mogle biti? Nego u nam. Onom ljudskom odjeljku koji smo pregradili neću. Nekom žicom bodljikavom, nekom pričom neshvatljivom. O Gospode, kada bi ti među nama bio, što bi rekao? Da li bi nas prekrižio? Da li bi nas uzvisio? Opomenu napisao
ili je sve to više dosadno? Pa treba reći iskreno, jednostavno, bez imalo cenzure, bez imalo glazure. Jer kako god bilo, samo je okus različit kad probamo bijelu ili crnu čokoladu. A ti bi bio čokolada među nama. Najlakše je govoriti bit će kako bude. Otrcana izjava. Ili neka bude što bude. Ili što ja tu mogu. Ili glavu. okrenuti od svih. Ići nekim svojim putem koji ne postoji zapravo. Slomiti se na nekoj litici. Stajati na rubnom dijelu samog sebe. Ne prepoznati se više. Ni u vlastitom ogledalu, makar smo ga obrisali čistom, vlažnom krpom. Što nas čeka? Neka lijepa slika. Ili morbidni ishodi. Nešto sigurno mora da je iza zavise koja je postavljena. Kroz nju se ne vidi, osim navodno, jer ovdje je sve navodno, ponekih ili ponekog. Koji govori, ne zato što bi želio, ne zato da bude napuhan, razvikan, nego skriven. U nekoj tajnoj sobi. Govori priču koja će se dogoditi. U vrijeme koje nikad nismo vidjeli niti doživjeli. Kad je jedan sina trebao žrtvovati. Pa je to ipak spriječeno. Tek eksperimentalno provedeno da se vjera provjeri. Pa onda ona usjeklina u vodi, kroz koju su mnogi prošli, štap u ruci. Pa nakon toga, jedan poseban vrt, gdje su mačevi izvačeni, gdje je na kraju krv prolivena. Rupcem obrisana. Isplakana mnogim suzama. I prođe vrijeme. Dani se namnoš. I kažemo ovako. Thank you.
tehnologija. Ona će nas spasiti. U njoj je budućnost koja u nas gleda. Ili se mi u nju ogledamo? Ponavljam. Prepričavam ono što vidimo. Ali ništa od svega toga, ništa. To je tek mala kap rose na koju će nečija noga stati, od svega neće ništa biti. Prvo, Gospode, prvo, vrati mi sjećanje. Vrati mi pamćenje. Vrati me na početak. Da znam odakle da krenem. Jer ne mogu pričati o drugima dok o sebi ništa ne znam. Dok ne razumijem sve ove promjene koje su ušle u mene. Čovjek je zapravo jedan običan stih. Koji će dočekati dan, a ubrzo je pred nama. Iza te zavijes koju vjetar pomiče. Iza nje se krije svjetlo koje dolazi. Nije to ovo svjetlo danje na kojem se mi sunčamo, grijemo, pregrijavamo. To je svjetlo koje nikad nismo vidjeli. Koje je tama rađa. Da, ipak će se ugasiti veliki dio aparata na koje smo navikli. Jer moramo ponovo naučiti hodati na dvije noge. Moramo ponovo naučiti brati se drveta, bojati se zmija. Moramo ponovo naučiti voljeti čovjek, jer o tome sve ovisi. Moramo ponovo žrtvu prinijeti. Da sami sebi dokažemo u što zaista vjerujemo. Nije to nikakav sudnji dan. Jer zašto bi se nama sudilo kada smo se mi sami osudili? Zašto bi se nama kazna izrekla kada smo već kažnjeni? Kažu, pronađi sebe na zidu, na nekoj fotografiji. Ništa to ne znači. To je tek neki otisak, neke prošlosti. Ali uvijek, dok smo god ovdje, dok vjeđe ne spustimo, dok pogled ne ukočim, uvijek će nas zanimati što će biti.
novo proljeće, nove zime, promjena klime. Evo krenut ćemo od najvažnijeg. Štuca mi se, to znači da me neko spominje. Tek da spomenem usput. E tako čine ljudi, to je prirodno. Reći nešto o sebi. Kako se osjećam, što mi se događa. Ne skrivati neke tajne kad se ovako sve dozna. Previše se viri iza zavijes, preko ograda. Pa onda je najbolje ovako. Te klimatske promjene nisu milosrdne. Neće nas utopiti, ali će nas pomalo topiti. Presjeći će sve ono na što smo navikli. Čeka nas puno elektriciteta, a svega je previše. Pa postaje nezdrav. Bit će užasne zime. Nepredvidiva ljeta u kojima ne možeš disati, u kojima kloneš i kao kap nestaješ i sušuješ se. Možemo li se od toga sačuvati kad priroda poludi? A mi ovako u nekoj koncentraciji, raštimanoj, kažemo pa to je već bilo. Nije to nikad bilo. Osim možda dok čovjek nije živio. Klimatske promjene vrlo iskreno, ako želim reći, bit će pogubno za mnoge. Ne za one kronične, nego i za najzdravije. Kako se u tome snaći? Umiri se čovječ. Nema nikad ići protiv onog što te sustiže. Ne udiši pjesak, ostani u domu svome i čekaj da prođe. Potreće. Malo poduže nego što bi željeli. Promijenit će se i granice. Promijenit će se smjer vjetrova. Promijenit će se i golubska struja. A što ćemo onda, kad se počnu utišavati pluća svijeta? Kad se voda sve manje bude spuštala sa ogromnih visina, taj napitak života. A toga će također biti. Pa nećemo sad brojiti nekakvih stotinu godina, jer to zaista nije istina. Brojimo mi radije
mjeseci, pomalo godina, ali sve stane u jednu godinu, sve promjene i bolne i one koje priželjkujemo da nam budu sretni, sve stane u tu jednu godinu. Pa kako jedna izgleda, kako može biti, kako može biti sljedeće, gore ili bolje? O kome to ovisi? O nama? O nekim drugim planovima? O nama ovisi da budemo, da opstanemo, ali najvažnije da povjerujemo. Da vratimo ono što nismo upamtili, što u našim sjećanjima više nije živo. Nema razloga da se uplašim, jer opstati hoće, ali najvažnije kakvi ćemo biti. Šta vrijedi opstanak ako budemo divlji, nepodnošljivi, pregaženi, jednostavno izgužvani, poput papira odbačeni, pokriveni, bez emocija, poput divljih pasa, grizli jedni drugi. To nećeš dugo. To doseže kulminaciju. Sunce nas udara, jer mu je dosta. A je li nama dosta? Ne drugoga, nego sebe samih. Najlakše prstom uperiti u drugoga i reći ti si kriv što se meni ovo događa. Optužiti svijet, ali nikad sebe. Priznanje je početak svega. Papir i olovka, kriva si. Zašto sam kriva za to, to i to i to i to? Biće toga, o, ispunit će se te stranice. Ako istina iz nas izađe. Ali ako istinu ostavimo u džepu, još ako stavimo onu figu i nadamo se da će sve proći, proći pokraj nas, u velikoj smo zabludi. Neka svatko obavi svoju vlastitu obdukciju. Tako ćemo krenuti prema novom putu. Tako ćemo raspoznati šumu. Tako ćemo napokon krenuti prema istini. Otkriti prvu stepenicu, a bit će ih 10. Danas sam započela i stala na prvu stepenicu naše budućnosti. Neka ona postane čvrst, da ne propadnemo kroz nju. Pa kad osjetimo čvrsto tlo pod nogama, bistre misli, tada ćemo znati kako doći do druge stepenice. A ja sam ovdje da vam kažem da svih 10 možemo zajedno proći, raščistiti i nebo i zemlju.